Pa jedan jedini projekt bivše vlasti dobro dođe za pohvaliti se i novoj vlasti. Na novom terminalu Zračne luke Zagreb radovi su sve bliže kraju, a ju je obišao i novi ministar prometa. Radovi bi trebali završiti početkom prosinca, već u prvom dijelu 2017. očekuju se prvi putnici. Mjesta, kažu, ima za 5 milijuna putnika godišnje, terminal će biti 5 puta veći od starog, a putnici će umjesto autobusima u avione ulaziti direktno s terminala kroz 8 mostova. Resorni ministar također je potvrdio odluku bivše vlade da će zračna luka nositi ime prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana. Ovo su vrata Hrvatske u svijet, ovo je prvi dodir svakog onog ko dolazi u Hrvatsku sa našom domovinom, sa našom zemljom, sa glavnim gradom. Tako da ćemo u tom smislu definitivno promijeniti sliku glavnog grada, promijeniti sliku Hrvatske, ali i naravno povećati broj ljudi koji će dolaziti u Hrvatsku u turističkom smislu i u promotivnom smislu i naravno u gospodarskom smislu. Zgrada je skroz zatvorena, čak smo pojedine dijelove počeli i grijati. Tako da možemo reći da građevinski dio je skoro gotov. Sad ide faza ugradnja nove opreme koja je u tijeku,